Novootvoreni park Pomerio svojim posjetiteljima nudi staze za šetnju, uređena mjesta za odmor šetača, ali i nove površine namijenjene za igru djece. Uređen je i vodeni zdenac, te su postavljena nova rasvjetna tijela. Park se prostire na 5000 četvornih metara. Park čini završetak jedne već ranije zamišljene urbanističke osi koja prolazi kroz centar Zagrad. To je široko stubište, jel da, koje povezuje Korzo s ovim dijelom grada. Tako da je park jedan logičan završetak tog pješačkog, prostornog, ali i jednog vizualnog poteza. Parkom dominiraju zelene i hortikulturno uređene površine, a sačuvani su i postojeći hrastovi crnike uz ulaz u javno sklonište, te visoka stabla trnovca na dječjem igralištu. Posađene su, između ostalih, kadulja, lavanda, smilje, majčina dušica, menta, ali i šumske jagode te maline i kupine. Tako da je to jedan šareni vrt, što se više gore ovoga, briližimo ulici Ive Marinković, on je već šareniji i bliži školi koja je iznad njega. Znači, to je recimo jedno, kako bih rekla, jedan veseli park u kojem će se svašta naći. Otvorenje novog parka razveselio je građane. Odlično mi je što svaki dan prolazim ovuda i vidim djecu kako se igraju, ljude kako šeću i mi za napokon imamo park dostojan nekakvog pravog europskog grada. Lijep je i najljepši u Hrvatskoj i ljudi će rado dolaziti u taj park i jako je blizu grada i jako mi se sviđa. U park Pomerio uloženo je oko 6,5 milijuna kuna.